Dobro došli u Obnovaški klub knjige nakon duže stanke. Danas ćemo razgovarati sa autorom knjige, za razliku od ovih svih prethodnih podcasta, a knjiga koja je predmet razgovora je Hrvatska vanjska politika od 1939. do 1942. godine. Autor je i naš večerašnji gost, dr. znanosti Tomislav Jonjić, odvjetnik. Ne trebamo ga posebno predstavljati jer smo već imali gostovanja u Akademskoj večeri na temu jedne njegove druge knjige vezano za hrvatski nacionalizam u europskom kontekstu, ali također je bio i gost u našem projektu europskom online umjetnosti i kultura gdje smo razgovarali o Ivi Pilaru. Pa evo, počet ćemo od samog odabira teme, to jest odabira razdoblja. Zašto baš to razdoblje od 1939. do 1942. u hrvatskoj vanjskoj politici? Ako pogledate tu impresum te knjige, onda ćete zapravo vidjeti da je ona zamišljena kao studija hrvatske vanjske politike od 1903. do 1945. Dakle, zapravo razdoblje u kojem je došlo do jednog flagrantnog, žestokog sukoba između hrvatskog nacionalizma i jugoslavenske ideologije. I ovo je zapravo samo treći dio. Prvi dio je trebao obuhvatiti razdoblje od 1903. Dakle, od politike novog kursa do 27. dakle, kad su po mome sudu postavljeni temelji pokreta koji će kasnije dobiti ustaško ime, dakle, trenutak koji prethodni skupštinskom atentatu. Drugi svezak je trebao obraditi razdoblje od 27. do 39. Ovaj jedini objavljeni svezak je od 39. do 42. godine, dakle, to su zapravo razdoblje stvaranja Banovine Hrvatske, uspostava nezavisne države Hrvatske, do otprilike Staljingradske bitke, odnosno do trenutka kad je postalo jasno da se događaji u Drugom svjetskom ratu kreću nepovoljno za Osovinu. I četvrti svezak je trebao se baviti ostatkom razdoblja nezavisne države Hrvatske, dakle od kraja 42. do kraja 40. do proljeća 45. godine. Svi ti svesci su u priličnoj mjeri bili dovršeni, odnosno i danas su u priličnoj mjeri dovršeni, a jedini koji je zapravo dozreo, po mome sudu, bio za objavljivanje, je ovaj. I on je objavljen, dakle, evo sad će se navršiti pune 23 godine, dakle, ja sam tad bio, naravno, puno više kose imao nego sada i puno manje kila nego sada, ali dakle, imao sam 35 godina i činilo mi se da je pravi trenutak za objaviti to. Kanio sam, dakle, nastaviti rad na preostala tri sveska, međutim, je onda život, dakle, s jedne strane odvjetničke obveze obiteljske, angažman u pred Međunarodnim kaznenim sudom za bivšu Jugoslaviju u Hagu, gdje sam u dva predmeta bio glavni branitelj, dakle, to me je na dugi niz godina odvuklo od bavljenja historiografijom, a tad sam onda upisao poslijediplomski studij gdje mi je tema bio Ivo Pilar, dakle, i to je rezultiralo jednom knjigom o Pilaru koju ste spomenuli. Ovih dana, svaki dan treba izići druga knjiga, dakle, druga knjiga koja se bavi Pilarovim djelovanjem u Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca, odnosno Kraljevini Jugoslavije, dakle, tih 15. godina jugoslavenskog razdoblja. Izišla je u međuvremenu monografija vrlo opsežna o Anturu Gustavu Matošu, dakle, koja se bavi njegovim političkim pogledima i političkim kontekstom njegova djelovanja, ne samim literarnim aspektom Matoševa djela. Dakle, ovo razdoblje od 39. do 42. godine je, po mome sudu, bilo najintrigantnije, najzanimljivije. Ono je to i dan danas, zbog toga što nas zapravo suočava s razdobljem naše povijesti koje nas obilježava, kao što vidimo, iz dana u dan. Dakle, to je razdoblje kad se ruše temelji Versajske Europe i stvara se Hrvatska država. Dakle, to je trenutak kad je jednome naraštaju hrvatskih političara koji su sazreli u jednome burnom razdoblju, u razdoblju duboke ideološke konfrontacije, dakle, koji obilježava
obilježavajući jedne strane procese sekularizacije, a s druge strane narastanja totalitarnih ideologija, španjolski građanski rat i tako dalje. U samom uvodu vi dajete pregled za početak, kratak pregled vanjskih međunarodnih okolnosti, strelovit uspon Hitlera, njegovim raznim potezima, kako biste stavili cijelu priču u kontekst. Tako je, jer naravno bez tog konteksta ne možemo shvatiti ponašanje ni naših političara. I dakle, tad se događa ono što je za našu, prema mome dubokom uvjerenju, za našu povijest i za našu nacionalnu sudbinu tragično. Dakle, događa se da se na čelu Hrvatskog narodnog pokreta nalazi skupina ljudi koja je u nacionalnom smislu, naravno, neprijeporno Hrvatska, nema nikakve dvojbe oko toga, ti ljudi, dakle, govorimo o krugu ljudi oko Vlatka Mačeka, kao prvaka najbrojnije hrvatske političke snage i stranke, nema nikakve dvojbe da oni žele dobro hrvatskom narodu, ali su uvjereni da to dobro nije moguće ostvariti izvan granica Jugoslavenske države. Dakle, oni se zapravo zalažu za reformu Jugoslavenske države. Nasuprot tome, dakle, povijesni razvitak, čak i bez posebnih nekakvih zasluga, truda i aktivnosti ustaškog pokreta, dovodi ustaški pokret u prvi plan, dakle, kao što znademo, dakle, u kontekstu napada osovinskih sila na Kraljevinu Jugoslaviju u travnju 1941. godine dolazi do proglašenja neovisne Hrvatske države i tada, dakle, dolazi jedno razdoblje koje je zapravo sve nas duboko obilježilo. Ja sam i dan danas, dakle, ja i sam nejednom kazao, ja sam rođen 1965. dakle 20 godina poslije sloma nezavisne države Hrvatske, ali sam kazao da svi moji životni porazi i neuspjesi izvjeru iz ratnog poraza 1945. godine, dakle iz poraza koji se je dogodio 20 godina prije nego što sam se ja rodio. Dakle, iz činjenice da je 1945. godine poražena hrvatska nacionalna, privremeno, hvala Bogu, poražena hrvatska nacionalna misao i hrvatska država, a obnovljena Jugoslavija i dakle, mi se danas, 2023. godine, svakodnevno uvjeravamo da jugoslavenska ideologija i jugoslavenska misao još uvijek dominira i dakle, da mi u današnjoj neovisnoj hrvatskoj državi, demokratskoj, zapravo osim samog naziva države i osim nogometne reprezentacije i još par sličnih simbola, zapravo nemamo hrvatskog sadržaja. To je ono što me, samo dakle da dovršim, to je ono što me je potaknulo dakle da prvi mah obradim razdoblje koje je najkritičnije, najproblematičnije i u ideološkom smislu, ali i u smislu praktične politike, dakle jer je to razdoblje koje je, u kojem su se hrvatski nacionalisti silom prilika morali opredijeliti za revizionističke sile koje su zastupale totalitarnu ideologiju koja je naravno kasnije poražena i pretrpjela, odnosno do dana današnjega nosi hipoteku stravičnih zločina, a s druge strane nosi hipoteku rimskih ugovora. Dakle, to je ono što mi i dan danas vidimo da će se na svaki pokušaj revizije, da upotrijebim izraz koji je zapravo točan, a nepopularan je politički nekorektan, revizije naših predodžaba i pogleda na razdoblje nezavisne države Hrvatske, uvijek će nam se spočitnuti dakle, da je, kako se to kolokvijalno kaže, Pavelić prodao Dalmaciju. Pritom se nikad neće pritom spomenuti dakle, da smo prije toga na oltar jugoslavenske države, dakle, ne na oltar hrvatske države, kao što je to bilo u svibnju 1941. nego da smo na oltar jugoslavenske države 1918. odnosno 1920. predali cijelu Istru bez Kastva, da smo predali Zadar, da smo predali Lastovo i tako dalje. Rapalskim ugovorom, naravno. Dakle, to se nikad ne spominje. Jednako tako se nikad ne spominje, dakle, da su, što ja znam, irski nacionalisti bili u sličnoj situaciji. Hoće li Republiku Irsku bez ovih sjevernih glofovija koje danas čine sjevernu Irsku, odnosno kako Englezi vole kazati Ulster, ili neće nikakvu Irsku. Dakle, nikad se neće spomenuti da su Helmut Kohl i njegovi suradnici, dakle, početkom 90. godina našli se u situaciji hoće li ujedinjenu Njemačku i Njemačku koja je konačno država, ili će inzistirati na istočnim granicama, dakle, hoće li žrtvovati nešto područje koje je bilo srce Njemačke. Neće se čak nikad spomenuti ni to da je Franjo Tuđman, dakle da je naš naraštaj, se našao 1991. godine u situaciji dakle, da se zadovoljimo takozvanom avnojskom Hrvatskom i da faktično, teška srca, ali faktično se odreknemo
Bosne i Hercegovine, da se odreknemo istočnog Srijema, da se odreknemo Boke Kotorske. Dakle, to je, prema mom dubokom uvjerenju, dakle, to inzistiranje na pojednostavljenome i pogrešnome tumačenju rimskih ugovora iz svibnja 1941. godine je zapravo u funkciji kompromitiranja hrvatske nacionalne misli i u funkciji kompromitiranja hrvatske države, jer nam se hoće kazati i mlade naraštaje naučiti da je hrvatska država moguća samo kao zločin, samo kao priklanjanje uz totalitarne ideologije i samo kao samo u funkciji kvislinške kreature, dakle samo u funkciji izdaje vlastitoga naroda, što je naravno potpuno besmisleno, ali ima vrlo jasnu aktualno dnevno političku konotaciju, i to je razlog zbog čega sam ja išao u objavljivanje ovoga dijela, i to je razlog zbog čega ću sada, dakle, spomenuo sam već, dakle, da se sprema taj drugi svezak moje dizertacije o Ivi Pilaru, da to izlazi sad, evo, svaki dan, svaki tjedan, a nakon toga ću, dakle, oslanjajući se na dio iz ove knjige o kojoj večeras, odnosno danas govorimo, napisati posebnu studiju o rimskim ugovorima, dakle, jer te rimske ugovore je potrebno, dakle, kontekstualizirati, potrebno je potkrijepiti ih dokumentima, dakle, ne samo tekstom tih isprava koje su 18. svibnja 1941. godine potpisane u Rimu, nego usporednim tekstom, dakle, što su sve države na ovim prostorima, kako se to kaže, bile dužne platiti da bi nastale kao države. Dakle, 1878. je Crna Gora na Berlinskom kongresu postala državom i bila priznata državom zahvaljujući teritorijalnoj, političkoj i vojno-političkoj žrtvi, dakle, jer su joj ograničena prava na podizanje vojnih utvrda itd., upravo na zahtjev Italije. Jugoslavija je postala državom, odnosno Kraljevina Srba, Kraljevstvo Srba, Hrvata i Slovenaca je postala državom time što je prisiljena na koncesije, dakle, od 918. do 920. dakle, Rapalski ugovor koji ste spomenuli, i onda 24. godine kad je i Rijeka, bivša država, Riječka država, dakle, koja je nastala 920. kad je ušla u sastav Kraljevine Jugoslavije. Dakle, jednostavno je to potrebno pokazati da bi se vidjelo da hrvatski slučaj nije jedinstven, dakle, da... Međutim, kako je Oršanić rekao, povijest se ne briše, i ono što je jedna od misla koju je on i Korsko, kojeg smo spomenuli, a i dosta drugi dan danas govore, da je napravljen jedan, ajmo reći, psihološki proboj, jedne psihološke činjenice da je moguće ostvariti državu, jel, državu Hrvata. I u tom kontekstu ja bi se zapravo vratio malo sinskih uroka, koje ću se dotaknuti kasnije u našem razgovoru u određenoj mjeri, zapravo na nešto što, evo, gostovao je Daniel Rafaelić u filmskoj večeri za kinematografiju NDH, i samo uzgrednu digresiju koju sam se odmah kao doktorant povijesti, ali i pravnik u gradini, on kaže da NDH zapravo nije bila država. Pa bi se ja sad na onaj drugi dio naslova fokusirao, kad vi kažete hrvatska vanjska politika, to stvara dojam međunarodnog pravnog subjektiviteta. I znači imamo tu razdoblje prije nezavisne države Hrvatske. Kako vi, bi kao pravnik, ali i kao povjesničar, objašnjavate međunarodno pravni subjektivitet i Banovine Hrvatske, pa i onog razdoblja prije ostvarenja Banovine Hrvatske, a posebice kako odgovarate na pitanje argumentima je li nezavisna država Hrvatska bila u pravnom, pa i povijesnom pogledu država. Daniel Rafaelić, možda, ja sad to nisam kompetentan suditi, možda je stručnjak za film, ali dakle sasvim sigurno nije stručnjak ni za hrvatsku povijest, niti je stručnjak za međunarodno pravo. Prema tome, to što on kaže da je nezavisna država Hrvatska jest bila država ili nije bila država, to otprilike vrijedi onoliko koliko vrijedi ono što je govorila moja pokojna baba koja je bila nepismena. Ja sam o državnosti nezavisne države Hrvatske objavio članak, dakle, pod naslovom Pitanje državnosti nezavisne države Hrvatske, koji je objavljen u, nazovimo to tako, revijalnom broju časopisa za suvremenu povijest, dakle, povodom 50. obljetnice 1941. dakle, povodom 50. obljetnice raspada Jugoslavije i stvaranje nezavisne države Hrvatske, i tamo dokazujem, dakle, da je po svim, po međunarodno-pravnim kriterijima, nezavisna država Hrvatska bila država. Dakle, pritom nema apsolutno nikakve dvojbe oko toga da je njezin suverenitet bio u bitnome okrnjen. Međutim,
kad bi se sad moralo vagati, je li ona i na unutarnjemu planu i na vanjsko-političkom planu bila neovisnija ili manje ovisna od Republike Hrvatske, ja nisam, današnje Republike Hrvatske, ja nisam siguran da bi ta bilanca za nezavisnu državu Hrvatsku i za ustaški pokret bila nepovoljnija. Dakle, uvjeren sam da je stupanj ovisnosti današnje Republike Hrvatske o međunarodnim čimbenicima u svakom pogledu puno veći nego što je bio tada. Međutim, kad se vratimo u razdoblje, dakle, uoči stvaranja nezavisne države Hrvatske, dakle, u razdoblje između dvaju svjetskih ratova, tisuće je svjedočanstava od najistaknutijih naših političara, uključujući Vlatka Mačeka, kojega smo spomenuli kao zagovornika jugoslavenske reformističke struje preko Ante Trumbića, do najobičnijih, do prosječnog našega seljaka, težaka. Tisuće je svjedočanstava da su Hrvati htjeli svoju državu, jer je to prirodno i u krajnjoj liniji prirodno i povijesno pravo svakoga naroda, pa tako i hrvatskoga. Sam Maček je u nekoliko navrata, dakle, to su nekoliko takvih njegovih izjava uvršteno u onu znamenitu knjigu Vođa govori, dakle, koju je priredio Mirko Glojnarić, koja je objavljena 36. ako se ne varam, u Zagrebu. Dakle, Maček sam uvjerava strane promatrače, strane političare, da Hrvati žele neovisnu hrvatsku državu, da su spremni čak i oružjem se boriti za nju, ali evo, mi smo tu koji ih obuzdavamo jer se nadamo da ćemo se dogovoriti s Beogradom i da ćemo taj problem riješiti unutar granica Kraljevine Jugoslavije. Dakle, Hrvati žele svoju državu. Hrvati tu postojeću jugoslavensku državu nazivaju tamnicom naroda i nitko u tome nije glasan kao hrvatski nacionalisti i komunisti. Dakle, komunisti su možda još grlatiji kad nazivaju Jugoslaviju tamnicom naroda, i onda dolazi travanj 1941. godine kad spletom okolnosti, dakle, zbog poznatoga državnog udara u Beogradu i tako dalje, onog nakon pristupa Jugoslavije trojnom paktu, stvara se prilika da se ta tamnica sruši. Koji luđak, koja budala, koji amoralan tip bi pristao ostati u nečemu što naziva tamnicom? Ko ne bi iskoristio prigodu da slamanje te tamnice iskoristi zato da iziđe, da napusti te rešetke? Dakle, i to je ono što smo mi napravili. I zbog toga vi u travnju 1941. godine, neovisno o Paveliću i neovisno o ustaškom pokretu, imate proglašenje. Ja sam nekoliko takvih proglašenja pobilježio i zapisao u knjizi o kojoj razgovaramo. Dakle, ljudi spontano proglašuju hrvatsku državu. Dakle, nalazi se skupina hrvatskih nacionalista, među njima su ima i muslimana u Ham Pjesku, koji su ustali pa su proglasili hrvatsku državu. Na Kamen mostu pored Imotskoga, dakle, ja kao Imoćanin uvijek ističem tu zanimljivost, odnosno važan mi je taj podatak. Dakle, nalazi se nekakav čovjek koji ima ukupno 4 razreda pučke škole, zove se Ivo Babić, on također proglašava hrvatsku državu. Poznat nam je naravno slučaj 7. travnja, ljekarnik Teodor Košak, proznat nam je slučaj 8. travnja u Bjelovaru i tako dalje. Dakle, ta činjenica da se spontano, svagdje gdje je to moguće, da ljudi proglašuju hrvatsku državu i da ono proglašenje jedino koje će imati međunarodno pravne posljedice, dakle, ono koje je uslijedilo 10. travnja 1941. u Zagrebu, da doživljava opću potporu, dakle, opće oduševljenje, i to je ono što nadbiskup Stepinac, kojega se ne može nazvati nekakvim zadrtim hrvatskim nacionalistom, dakle, on je primarno čovjek koji je odan Svetoj Stolici, dakle, u onoj okružnici časnom u kleru Zagrebačke nadbiskupije 28. travnja, kaže da je potpuno jasno zašto je u svima nama brže zakolala krv, jer smo svjesni, dakle, da je sad ruka Božja na djelu. Dakle, time se naravno, kad ističemo činjenicu da su Hrvati htjeli svoju državu i da su bili oduševljeni stvaranjem hrvatske države, time naravno ne negiramo činjenicu da je ona stvorena u nepovoljnim okolnostima, ne negiramo činjenicu da je stvorena u savezu s Hitlerom i Mussolinijem, koje će obilježiti, već do tada su ih dobrim dijelom obilježili, a nakon toga, u razdoblju nakon toga, će ih obilježiti još više, u još većoj mjeri, zločini i nasilja itd. Ne negiramo činjenicu, dakle, da su i u ime hrvatske države, ali i po organima, po tijelima te hrvatske države, da su također počinjeni zločini. Međutim, U više navrata u svojoj knjizi spominjete ne samo to, dakle, da je bilo, dakle, u raznim dijelovima hrvatskog naroda, dakle, prirodno oduševljenje i tih, dakle, objava, već je i cjelokupna birokracija
preuzeta iz prethodnog razdoblja. Čitav upravni sustav, čitav upravni aparat Banovine Hrvatske je dakle listom prešao bez ikakva otpora, bez ikakva negodovanja prešao u službu nove države. Dakle, činjenica da su se dogodili zločini, činjenica da je doneseno rasno zakonodavstvo koje je također bio pokušaj dakle hrvatskoga uloga u razgraničenje, dakle zbog toga što Talijani nas pritišću i žele uzeti veliki komad, dakle znademo to, nemamo mi sad vremena ulaziti u te detalje, ali dakle žele uzeti veliki komad Hrvatske, a jedini na koga se mi u tom trenutku možemo osloniti, s obzirom da nas drugi ili ne priznaju, ili su na suprotnoj strani, su zapravo Nijemci. Nijemcima se ne možete dodvoriti time što ćete Hitleru govoriti o demokraciji i ljudskim pravima. Dakle, Nijemcima se možete dodvoriti time što ćete donijeti takozvano rasno zakonodavstvo, dakle, ograničiti prava. Dakle, sve su to detalji koji nama kao narodu ne služe na čast. Međutim, iz činjenice, dakle, da ja priznajem zločin, evo, kad vratimo se na Domovinski rat, dakle, nema apsolutno nikakve dvojbe da smo i mi u Domovinskom ratu, dakle, da su naši sunarodnjaci, da su ponegdje napravili nekakav zločin. Ali, dakle, time što je netko nastradao, dakle, od hrvatske ruke, zar to smije negirati činjenicu hrvatske države? Zar to treba obezvrijediti napor i želju čitavog naroda da ta država da nastane, da se obrani i da opstane? Dakle, to je ono, istim mjerilima treba mjeriti i ono što je bilo 91. nadalje i ono što je bilo 41. godine nadalje. Dakle, činjenica stvaranja države ne negira činjenicu da su u ime te države možda počinjene stvari kojima se ne ponosimo. Ali time što sam svjestan da postoji prljava voda, ne znači da sam spreman baciti dijete. Maček. Znači, dosta i danas i stručne, pa i generalno u široj laičkoj javnosti, nazovemo je tako, postoji predužba određenih povjesničara, pa i političara, da je on bio za neki svojevrsni evolutivni, ne revolucionarni, nego evolutivni pristup hrvatske državnosti, da je on cijelo vrijeme imao cilj razviti hrvatsku državu postepenim putem u okvirima Jugoslavije, pa onda kad bude trenutak da se to realizira. Je li tome tako i ili je Maček bio Jugoslaven? Maček je, dakle, nema, osobno mislim, dakle, da nema nikakve dvojbe da on, usprko svome slovenskom podrijetlu, jer on zapravo nije Hrvat, njegov otac je Slovenac, dakle, da usprkos tome, dakle, da je on bio hrvatski rodoljub i da on i proglašenje hrvatske države od travnja 41. godine nije doživio kao katastrofu, to nije bilo u neskladu s njegovim najdubljim uvjerenjima. Međutim, čitavo njegovo političko djelovanje, a napose njegovo političko djelovanje od sredine 30. godina, dakle, kad on, imamo nepobitna svjedočanstva njegovih najbližih suradnika, uključujući naravno i Antu Trumbića, dakle, potpuno je jasno da on tada kreće prema reformiranju Jugoslavije i dolazi ključni trenutak, dakle, dolazi proljeće 41. godine, kad Maček, želeći spasiti Jugoslaviju i izbjeći rat, dakle, glasuje za pristup Jugoslavije Trojnom paktu. On ne putuje na potpis Trojnoga pakta, međutim, postoje fotografije njegova dočeka Cvetkovića, kad se Cvetković vraća se s potpisa Trojnog pakta, Maček je razdragan, sretan zbog toga što je Jugoslavija spašena, što smo izbjegli rat. Dakle, to je 25. ožujka 41. godine. Mislim, vi to upisate u knjizi kao politički triler, gdje su oni isto kalkulirali kad priznat, ne priznat zbog pritiska. Međutim, dakle, 25. ožujka, kasnije, 3. travnja, dakle, samo 8 dana kasnije, dakle, on je spreman stupiti u savez s Mussolinijem i Hitlerom za opstanak Jugoslavije. Međutim, 8 dana kasnije, kad mu Nijemci, dakle, u međuvremenu se dogodio državni udar u Beogradu, Maček tada, dakle, kao što znademo u trenutku događanja državnog udara, knez Pavle nije, Karađorđević nije u Beogradu, nego je u Brdu kod Kranja i Maček se s njim, dakle, susreće u Brežicama i nagovara ga, dakle, da oružjem skrši pobunjenike, dakle, da bi se uspostavila status quo ante, dakle, da bi se potvrdio ostanak Jugoslavije u Trojnom paktu. Dakle, govorimo sad o 27. ožujku. 3. travnja, dakle, kad je to sve se izjalovilo, 3. travnja kad njemački izaslanik, dakle, Walter Maletke, dakle, znademo mu ime, znademo detalje, imamo svjedočenja s različitih strana koja se podudaraju, uključujući Mačekovo svjedočenje. Dakle, kad mu Nijemci nude
stvaranje Velike Hrvatske Maček kategorički odbija. Dakle, kad mu nude stvaranje Hrvatske države. To... On ne pregovara o Hrvatskoj, dakle, on ne kaže ja hoću uz uvjet. Je li on to bio dalekovidan da će se izgubiti dakle, Njemačka rad? Dakle, mi govorimo o trenutku kad je Njemačka u savezu sa Sovjetskim savezom, dakle, pakt Ribbentrop-Molotov je na snazi. Govorimo o situaciji, dakle, kad su Sjedinjene Američke Države izvan rata i slijedi ova vraga na dnevnom redu u Americi je izolacionistička politika. Dakle, nikome ne pada na pamet da će Sjedinjene Američke Države za nekoliko mjeseci ući u rat. Francuska je kapitulirala umeđu vremenu. Dakle, Francuska faktično ne postoji kao država ili jedva postoji kao država. Dakle, čitav je evropski kontinent, zapravo čitav euroazijski kontinent, i Europa i Azija je ili pod Hitlerovom čizmom ili u naklonu savezništvu ili u naklonoj neutralnosti. Dakle, nema apsolutno ni jednog znaka da bi se dogodilo to što će se dogoditi 45. godine. Ali Maček kategorički, kako on sam kaže, odbija svaku raspravu o neovisnoj Hrvatskoj. Dakle, on ne kaže, dakle, zbog toga što ne želi prihvatiti odgovornost i zbog toga što misli, jer će u takvom uvjerenju živjeti do smrti. Kao što govore njegova poratna pisma koja su objavljena i kao što govore deseci, stotine svjedočanstava njegovih suradnika i prijatelja i korespondenata. Dakle, on ne kaže ja ću prihvatiti Hrvatsku državu uz uvjet da njemačke trupe ne dolaze, da ne koriste hrvatski teritorij. Kao što je recimo desetak dana ranije se pregovaralo sa u ime Jugoslavije, dakle nemojte mi dolaziti tamo, a dajte nam Solun, dakle ima onaj uglavak tajni s Jugoslavijom, dakle dajte nam Solun, nešto što zapravo potkapa ono što mi danas nazivamo hrvatsku jadransku orijentaciju, dakle orijentaciju jugoslavenskog gospodarstva na Jadran, a usmjerava ga na crno, na Egejsko more. Dakle, on ne kaže ja ću prihvatiti Hrvatsku državu uz uvjet da Njemci tu ne dolaze. Ne kaže ja ću prihvatiti uz uvjet da nas obranite od talijanskih presizanja. Ja ću prihvatiti uz uvjet da granica bude na Drini ili ne znam gdje. Dakle, on ne postavlja apsolutno nijedan uvjet, nego bezuvjetno i unaprijed otklanja. Dakle, to je nešto što zbog čega je u krajnjoj liniji, dakle, kad je došlo do prijenosa Mačekovih posmrtnih ostataka, ajde sad da se poslužim jednom anegdotom, dakle, prije 20-ak ili 30-ak godina, sam se više ne sjećam točno, znam kad je to bilo, ali ne mogu se sjetiti godine, ali imam klimu tu. Dakle, Mačekove su posmrtni ostaci preneseni u Zagreb na način, dakle, da ga je na Mirogu ispratilo par tisuća ljudi. Dakle, on nije uspio postati ni simbol. Dakle, on apsolutno ništa ne znači u Hrvatskoj, u porodnoj hrvatskoj politici i zbog toga vini u Domovinskom ratu. Dakle, u trenutku najveće mobilizacije Hrvata i nekakve sloge najveće koja je postojala u povijesti, vi nemate ni jedne jedine postrojbe koja će se nazvati imenom Vlatka Mačeka. Nemate ni jedne postrojbe koja će nositi ime Augusta Košutića, Jurija Krnjevića. Dakle, zbog toga što oni ne znače ništa. To je ono. Dakle, oni su prokockali povijesnu prigodu, a prokockali su je u proljeće 41. godine kad su odbili preuzeti odgovornost i proglasiti Hrvatsku državu i nastoje da ona opstane. A naša nacionalna tragedija je dakle da je jedina snaga koja je u tom trenutku organizirana, koja je bila za Hrvatsku državu, da je bio ustaški pokret koji je bio relativno mali, koji je bio nedovoljno izgrađen, koji je zapravo bio, naravno glava pokreta je bio u emigraciji, a domovinski ustaški pokret zapravo je imao vrlo malo stvarnih, efektivnih veza s vodstvom u emigraciji, nego je Pavelić funkcionirao kao simbol. Dakle, baza ustaškova pokreta, kadrovska i svaka druga, je bila previše uska da bi mogla izgraditi državu. Ali postojale su određene skupine koje nazivamo hrvatskim nacionalistima, neki ih nazivaju, tj. Ne neki svjedoci, dakle, tog vremena ih nazivaju Frankovci. Otkud naziv Frankovci za hrvatske nacionaliste? Ne samo da ih Mačekovci, HSS-ovci nazivaju Frankovci, nego i Srbi i drugi. Po Josipu Franku, naravno, dakle, koji je umro 1911. kao što znademo, ali kako je njegov sin Ivica, dakle, nastavio, bio je u vodstvu kasnije Hrvatske stranke prava, onda je to u prvoj fazi bio pogrdan naziv za pristaše Hrvatske stranke prava, koji su oni s vremenom, dakle, su se navikli na to i nisu ga se više sramili, nego su se i sami nazivali takvima. To je nešto slično kao što je
Naziv Stekliš iz Starčevićeva doba, dakle, u prvi mah je smišljen kao pogrda Starčeviću i njegovim pristašama, a onda su ga oni prihvatili i ponosili se time da su Stekliši. Ja. Pa evo, upravo te, to su bili mladi ljudi, govorimo o sveučilištarcima, nakon što je, dakle, zabranjena Hrvatska stranka prava, dakle, oni prenose i tu bez organizacije, to je barem ne legalne organizacije, postoje, dakle, ilegalne organizacije, taj naziv sa sobom. Međutim, dosta njih, kako neki sami od njih kasnije kažu u svojim memoarima, Mačekov režim zatvara, bilo Doršanića kojeg smo pomenuli, ili Korskog koji je dočekao u zatvoru proglašenje nezavisne države Hrvatske. Pa evo, pitao sam jednog povjesničara, nije bitno sad ime i prezime, zašto je to Maček radio, on je odgovorio meni, zato što su to, nije ih zatvaro dok nisu bacili bombu na Krnjevića, to jest na Krnjevićev stan. Je li to tome tako? To naravno nije tako, dakle, nije tako. Čitavo vrijeme postojanja prve jugoslavenske države zapravo postoje grupacije koje su nezadovoljne glavnim smjerom kojim ide hrvatska politika, dakle, u prvoj fazi je to do 28. Radić, kasnije je to Maček. I mislim da čitava, da to, recimo to tako oporbeno ili nacionalističko ili radikalno, dakle, gibanje, da treba promatrati u kontinuitetu, dakle, od HNAO-a, dakle, Hrvatske narodne ili nacionalne omladine koja nastaje u prvoj polovici 1920-ih, pa do onog pokreta koji nastaje 27. pogotovo aktivno 28. nakon skupštinskog atentata, dakle, oko Hrvatskog domobrana i Hrvatske mladice, i onda je kao logičan nastavak tog pokreta je, dakle, hrvatsko nacionalističko gibanje koje posebno je bogato, razgranato i odlikuje se obiljem časopisa koji su pokrenuti u to doba, dakle, od sredine 30. godina. Dakle, mislim da se to može promatrati u kontinuitetu i da taj kontinuitet također treba staviti u europski kontekst. Jer sjetite se, dakle, da se, kad se govori o inozemnim utjecajima na hrvatske nacionaliste, uvijek će se istaknuti, dakle, utjecaj VMRO-a, odnosno utjecaj Makedonaca, jer je to ono što Hrvate svjesno ili nesvjesno želi identificirati s Balkanom, s Istokom i tako dalje. A uvijek, neizostavno, vi danas, dakle, do dana današnjega, vi zapravo nećete naći ni jednoga ozbiljnog, sustavnog, znanstvenog članka u kojem se obrađuje utjecaj irske nacionalne borbe na hrvatski narodni i nacionalistički pokret. Jer se u Irskoj događa zapravo nešto što je vrlo slično. Točnije, u Hrvatskoj se događa nešto što se zapravo već dogodilo u Irskoj. Kao što se u Irskoj u 20. godinama, dakle, zagovornici bezuvjetne neutralnosti, bezuvjetne nezavisnosti su se sukobili sa zagovornicima takozvanim free staterima, dakle, onima koji su zagovarali stvaranje slobodne države Irske unutar britanskog imperija, pa su se, dakle, oni sukobljavali, bilo je međusobnih puškaranja, ubijanja i tako dalje. Tako se i u hrvatskom narodnom pokretu, dakle, došlo je do rascjepa između hrvatskih nacionalista na jednoj strani, gdje je glavna struja potjecala iz Hrvatske stranke prava, ali to nije bilo ograničeno samo na Hrvatsku stranku prava, jer su, dakle, i mladičarski pokret, dakle, skupina oko časopisa Hrvatska mladica, su zapravo bili najbliži federalističkoj, Hrvatskoj federalističkoj seljačkoj stranci, dakle, tu su Mladen Lorković, Flegli i tako dalje. Dakle, i kao što se u Irskoj ovi nazivaju irskim nacionalistima i free staterima, tako u Hrvatskoj zapravo s jedne strane postoje zagovornici neovisne hrvatske države, mi ih danas pojednostavljeno i kolokvijalno nazivamo ustašama, za razliku od Mačekova zagovaranja slobodne države. Dakle, jer kad vidite Maček u sredine 30. godina, on stalno govori o slobodnoj Hrvatskoj. Dakle, nikad ne govori o neovisnoj Hrvatskoj, i to je ono što ga stalno provociraju i izazivaju ga s hrvatske nacionalističke strane. Dajte nam, predsjedniče, objasnite, predsjedniče i vođo, jer je on također sebe naravno nazivao vođom, što njegovi sljedbenici su najradije prešućivali u kasnijim razdobljima. Dajte nam objasnite što znači slobodna Hrvatska. Jer, dakle, kao što je ono free state, dakle, Irska, Irish free state, tako je i ovdje, dakle, bila slobodna Hrvatska. Dakle, dolazi do toga rascjepa. I taj domovinski nacionalistički pokret koji buja osobito od 30. godina, dakle, zbog
zašto on buja tada. Ja mislim dakle, da se to dade objasniti pojačanom ideološkom i vojno-političkom konfrontacijom na svjetskoj razini, na evropskoj pa i na svjetskoj razini, dakle govorimo o svjetskoj jer je umeđu vremena došlo do na Dalekom istoku, dakle kinesko-japanski sukob pa stvaranje Mandžukua i tako dalje, izlazak Japana iz društva naroda. Međutim, u Hrvatskoj se događa, u Europi se događa dakle španjolski građanski rat kao ono što će pokazati koja je snaga revizionističkih sila, dakle sila koje žele razbijanje poretka koji je stvoren u Versaju. I tada hrvatski nacionalistički pokret doživljava veliki priljev, on je pogotovo važan, dakle u kvalitativnom smislu, ne samo u brojčanom, ali u kvalitativnom smislu doživljava veliki priljev iz katoličkih redova, dakle katolički krugovi koji su u 20. godinama, dakle pod utjecajem hrvatskog katoličkog seniorata, još ranije naravno to je Strossmayerova ideologija i tako dalje, ali u 20. godinama hrvatski katolički seniorat i Hrvatska pučka stranka zapravo u državno-pravnom pogledu zagovaraju jugoslavenske koncepcije. Međutim, pokazalo se u tih 15, 17, 18 godina postojanja Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, odnosno Kraljevine Jugoslavije, dakle da očekivanja katoličkih krugova, dakle da je njiva na istoku, da žetva čeka žeteoce i dakle da sad mi kad smo stvorili Jugoslavensku državu, sad će šizmatici, raskolnici prijeći, vratiti se pod okrilje Svete Stolice, pod okrilje Vatikana, nije se dogodilo tako, nego se dogodilo upravo obrnuto. Dakle, katolici su izgubili, dakle, postoje tvrdnje, nadbiskup Stepinac na jednom mjestu kaže, ako dobro pamtim, 200 tisuća, ja mislim da je to pretjerano, ali, dakle, tisuće i tisuće katolika prelazi na pravoslavlje, dakle, ne događa se ono što se očekivalo do 918. da će katoličanstvo profitirati od tog stvaranja. I, dakle, oni su razočarani tim razvitkom i onda se sredinom 30. godina događa konkordatska borba, dakle, kad pokušaj sklapanja konkordata između Svete Stolice i Kraljevine Jugoslavije mobilizira cjelokupno srpstvo, dakle gdje se vidi da neovisno o stranačkim ideološkim razlikama na srpskoj strani, plus komunisti, plus slobodni zidari, da su svi udruženi protiv katoličke crkve. I tada, dakle, među katolicima se probija naglašeno hrvatska nacionalistička ideja i to je razlog zbog čega će mnogi istaknuti katolici, među njima, evo, kao što smo spomenuli, dakle, Ivan Oršanić, Ivo Korski, Javlin Čepulić i tako dalje, dakle, postati perjanice hrvatskog nacionalističkog pokreta. Međutim, samim time... Zašto ih je zatvarao? Dakle, zatvaraju ih zato što su bili za neovisnu, s jedne strane, dakle, zbog toga što nisu bili pristaš, što ga nisu nazivali vođom i nisu ga smatrali vođom, dakle, nego su zagovarali nešto drugo, jer mi neprekidno prešućujemo. Ja mislim, konkretno Korskog je zatvorio zbog prosvjeda. Vratit ću se na to. Međutim, dakle, povjesničari koji govore o Hrvatskoj seljačkoj stranci, dakle, uoči Drugog svjetskog rata, kao demokratskoj stranci, dakle, pokazuju da se trude ignorirati činjenice. Jer je tisuće i tisuće primjera, dakle, da je u javnim istupima, u govorima i u tisku pod nazivom HSS-a, svi oni koji nisu u HSS-u su proglašavani otpadnicima hrvatskog naroda, pokvarenom gospodom i tako dalje. Dakle, to je ono što će rezultirati komesarijatom u Matici Hrvatskoj, jer, dakle, oni koji kaže, dakle, da su ovi zatvoreni zbog bacanja bombe, odnosno postavljanja paklenih strojeva. Je li Filip Lukas postavljao paklene strojeve? Pa je usprkos tome uveden komisarijat. U Maticu Hrvatsku, dakle, smijenjena je legalna uprava Matice Hrvatske, bačena u zapećak, postavljen je komisarijat. Dakle, Hrvatska seljačka stranka je, u vodstvo Hrvatske seljačke stranke je već ranije počelo doživljavati sebe, dakle, u skladu s totalitarnim tendencijama koje tada postoje u Europi. Nije to, dakle, nikakav hrvatski specifikum. Doživljava, izjednačuje sebe s hrvatskim narodom i kogod nije za Hrvatsku seljačku stranku, taj je izdajica, taj je otpadnik. I to je razlog, dakle, zbog čega su svi ovi postali nepoćudni. I onda je potreban najmanji povod da ga se eliminira, da ga se baci u zatvor. I dakle, to je razlog zbog čega se otvaraju koncentracijski logori, jer je to također nešto što se nikad ne spominje. Dakle, prvi koncentracijski logori u hrvatskim zemljama otvorio ih je Maček, Šubačićeva Banovina. Dakle, nije ih otvorio Ante Pavelić, nije ih otvorio ni Dido Kvaternik, nego ih je otvorio Ban Šubašić i otvorio ih je Vlatko Maček. To je, dakle, nešto što treba imati neprekidno na umu. Kad govorimo, između ostalog, kad govorimo i o represalijama koje su poduzete 41. i 42. protiv pristaša HSS-a, jer da, htio bih, dakle, da me neko
politički, pravno i etički objasni zbog čega je dopušteno, moralno i nacionalno-politički ispravno u tamnicu baciti Ivana Oršanića bez suda. Ivana Oršanića ili Mladena Lorkovića, a nije dopušteno jednako tako zatvoriti Vlatka Mačeka. Mi sad možemo naravno govoriti o tome što je bilo politički i pragmatično, jer naravno da je težina Vlatka Mačeka u puku bila veća nego što je težina Mladena Lorkovića. Međutim, pravno, politički, etički, tu nema apsolutno nikakve razlike. Dakle, ako ste vi mene kao nepoćudnoga, kao političkog protivnika, odnosno kao neistomišljenika, strpali u tamnicu, s kojim pravom imate prigovarati ako sam ja sutra, dakle, kad su se okrenule okolnosti, kad sam ja odjednom postao vlast, kad ja vama uzvratim istom mjerom. Dakle, nemate pravo to. Prema tome, da sad rezimiramo. Ovi su hrvatski nacionalisti. Nisu oni svi bili pripadnici ustaškoga pokreta, bilo je među njima i oni koji su bili kritični prema Paveliću, dakle, su uhićeni, zatvoreni u koncentracijske logore bez suda. Dakle, bez suda, to je uvijek važno naglasiti, bez suda su strpani u zatvore zbog toga što nisu priznavali vodstvo Hrvatskog katoličkog pokreta i što nisu htjeli misliti tuđom glavom. I onda imate u dnevniku nadbiskupa Stepinca iz toga doba, dakle, Stepinčevu ocjenu, dakle, gdje on ne ulazi u konkretnu raspravu o tome, dakle, o tim uhićenjima. Međutim, Stepinac kaže, u političkim stvarima većina ne mora značiti da je većina u pravu. Dakle, Stepinac to govori u trenutku kad je većina u Hrvatskoj na vlasti, dakle, to je Maček i Šubašić i HSS, a kad su hrvatski nacionalisti u tamnici. U političkim pravima većina možda nije u pravu. Dakle, to govori nadbiskup Stepinac koji nije ustaša, niti će ikad postati ustaša. Idemo oko priznanja, koji se isto jedan dio vaše knjige odnosi na to. Jedan dio nabraja sad države, da sad ne ulazimo u te detalje. Ono što je meni bilo posebno zanimljivo, vaša analiza vatikanskog nepriznanja, ali i švicarskog, kako vi to nazivate, de facto priznanja, tamo ste duže vrijeme prebivali. Možete li objasniti zašto Vatikan nije, mislim, više puta to osjeća, ja znam, ali za gledatelje, ključan naslov, zašto Vatikan nije priznao NDH? Formalno, naravno, prvo, s jedne strane, potrebno je naglasiti za one koji nas možda slušaju i gledaju, a ne znaju to, dakle, država ne postoji zbog toga što je priznata. Dakle, država, priznanje nema nikakav konstitutivan učinak, dakle, država postoji ili ne postoji, a priznanje je samo deklaratoran čin, kao što vidimo danas na primjeru, recimo, Kosova, jel? Dakle, dio članica Evropske unije priznaje, dio ga ne priznaje, pa sad ono je Kosovo je država ili nije država, dakle, neovisno o tome hoće li ga Grci priznati ili ga neće priznati. Čisto za one koji nisu možda pravnici, monopol na fizičku silu, dakle, jedan od faktora upravljanje teritorijom. Jasno, naravno. Međutim, sada se ne vraćamo, dakle, na to koji su faktori prema konvenciji iz Montevidea, dakle, potrebni da bi se moglo raditi o državi. Vatikansko i švicarsko priznanje. Mi kao država, dakle, 41. i 45. godine, ne bismo najvjerojatnije opstali i da smo bili priznati, potpuno jasan je primjer, i da nas je priznao Vatikan, potpuno jasan primjer Slovačke. Dakle, Slovačku su priznale sve vele sile, dakle, poslale su tamo veleposlanike, dakle, i Velika Britanija, i Francuska, i Sveta Stolica, i Sovjetski savez. Usprkos tome, Slovačka je zbrisana sa lica zemlje zbog toga što su 41. godine, dakle, primarno Britanci, odlučili da će se obnoviti Čehoslovačka i da će biti obnovljena Jugoslavija. Sveta Stolica odbija priznanje Hrvatske s obrazloženjem da ne želi priznati stanje prije nego što budu okončana neprijateljstva. To je višestoljetno stajalište Svete Stolice koje srećom nismo doživjeli 1991. na 1992. godinu, jer kao što znademo i tada su u nas trajala neprijateljstva. I tada je skoro trećina hrvatskog državnog teritorija bila okupirana, a usprkos tome nas je Ivan Pavao II. Priznao. Dakle, sad možda je razlika bila u tome što je 1991. i 1992. papa bio Ivan Pavao, dakle, papa Poljak, a 1941. godine nije bio papa Poljak, nego je bio
Pio XII, kojega ja inače smatram velikim papom, dakle, zbog tim, ponajprije zbog toga što je izložen koje kakvim klevetama, optužbama, posve nepravedno i nepravično. Međutim, dakle, Sveta Stolica odbija to priznanje upravo zbog angloameričkog pritiska, dakle, zbog toga što Velika Britanija i Sjedinjene Američke Države vrše svakodnevni pritisak na Svetu Stolicu da ne prizna Hrvatsku državu, a tome se zapravo pridružuje Italija. Italija koja izravno ne ratuje protiv toga priznanja, međutim ništa ne čini da bi do njega došlo, a Pio XII je ipak bio Talijan, usprko svemu tome što je nastojao, dakle, i na druge katolike gledati kao na katolike, ipak je bio Talijan. Kod Švicarske je situacija specifična, dakle, nama je bilo važno švicarsko priznanje, jer je u jednom trenutku iz vatikanskih krugova se čulo da bi nas Sveta Stolica priznala ako nas prizna neka druga neutralna država. Tu je najpogodnija, naravno, bila Švicarska, koja je već odranije imala konzulat u Zagrebu. Da bi pokušao dobiti švicarsko priznanje, Pavelić je svojim političkim savjetnikom proglasio, odnosno imenovao Vinka Kriškovića, dakle, jednoga političara staroga kova i demokrata, izrazito nadaleko poznatoga i anglofila, dakle, sve su to bili atributi koji su krasili Kriškovića. Sama ta epizoda, nju je korisno istaknuti, dakle, da bi se procjenjivao i Pavelićev način razmišljanja, dakle, u trenutku kad očekuje švicarsko priznanje, dakle, priznanje jedne države koja je po definiciji zapravo i po unutarnjem ustrojstvu demokratska, u kojoj je plebiscit sve prisutan i tako dalje. Dakle, on angažira jednog anglofila i jednog zagovornika krajnje demokratskih metoda koji je već dugi niz godina vezan sa, ima veze u Švicarskoj, dakle, uživa, bije ga tamo dobar glas. Dakle, to pokazuje da Pavelić nije bio, možda ipak nije bio tako ideološki uskogrudan, nego, dakle, da je pragmatično ocjenjivao što je u tom trenutku isplativo. Međutim, Švicarci također odbijaju podijeliti Hrvatskoj de jure, dakle, diplomatsko priznanje, opet zahvaljujući pritisku angloamerikanaca, jer je Švicarska se, realno govoreći, nalazi u nezgodnoj situaciji. Dakle, kad pogledamo geopolitički položaj Švicarske, dakle, ona je stiješnjena između Italije i Njemačke. Čitava švicarska vanjska politika u 30. godinama 20. stoljeća vodi se u strahu od Hitlerove invazije. Dakle, kao što znademo, Hitler naravno stalno govori, najavio je to u Mein Kampfu, da će ujediniti sve Njemce, dakle, takozvani Deutschschweizeri, dakle, njemački Švicarci, Švicarci koji govore njemački, čine više od polovice švicarskog pučanstva. Bez obzira na jaki osjećaj solidarnosti koji postoji u Švicarskoj, međutim, onaj koji je bio u Švicarskoj zna da će Švicarci kazati da njih zapravo ujedinjuje samo tri stvari, dakle, zastava, franak i neutralnost. To su tri stvari koje povezuju Švicarce različitog etničkog podrijetla i konfesionalne pripadnosti. Dakle, kod Švicaraca postoji strah da bi se prevelikim približavanjem silama osovine, dakle, prevelikim ustupcima silama osovine, da bi žrtvovali potporu koju imaju na zapadu, dakle, da bi u konačnici bila ugrožena švicarska država. I zbog toga oni odbijaju hrvatske zahtjeve za priznanjem. Međutim, dakle, ovdašnjega konzula, Friedricha Kesslija, dakle, promiču u rang generalnog konzula i onda sklapaju čitav niz, spomenuli ste, dakle, međunarodnih ugovora sa nezavisnom državom Hrvatskom. Dakle, to nalazimo se u jednom pravno neobičnoj situaciji. Dakle, ja ne priznajem da vi postojite, ali s vama poslujem i s vama sklapam ugovore. Dakle, potpisujemo te ugovore i potvrđujemo ih. Jel? Dakle, međutim, zadržana je ta forma koja je Švicarcima omogućila, dakle, da naprave koncesije koje su činili se da moraju napraviti, a da ipak ne naprave ovaj krajnji korak. S naše strane, s hrvatske strane, dakle, tu se nije moglo ići dalje zbog toga što ni jedan od tih koraka zapravo niste mogli poduzeti na način da oni provociraju Rim i da provociraju Berlin. I s treće strane, dakle, to naše stalno trgovinsko izaslanstvo, dakle, jedan oblik našeg konzulata koji je smješten opet, dakle, u skladu s dogovorom sa Švicarcima, ne u Bernu kao glavnom gradu, nego u Cirihu, dakle, da se i na taj način
naglasi da to nije diplomatsko predstavništvo, iako su Švajcarci trpjeli da ono obavlja konzularne usluge, ono je zapravo pretvoreno u promatračnicu prema zapadu i tamo je, objavio sam jedan dosta opširan članak o tome u Senjskom zborniku, zapravo je oko toga našega trgovačkog predstavništva u Cirihu, dakle, postoja je pokušaj stvaranja Hrvatskog komiteta, dakle, analogno onome što je 1915. Stvoren, dakle, Jugoslavenski odbor u iseljeništvu, dakle, tako je s instrukcijama iz Zagreba, dakle, s Pavelićevim naputkom, Josip Milković, jedan od njegovih bliskih suradnika iz emigracije, kao šef toga ovoga predstavništva, je tamo pokušavao potaknuti Ivana Meštrovića i još skupinu drugih, dakle, Hrvata koji su se sklonili iz raznih razloga na područje neutralne Švicarske, da formiraju Hrvatski komitet, dakle, kao paralelnu svojevrsnu vladu. To je ono što je Pavelić u saborskom govoru 42. godine, dakle, kad je otvoren Hrvatski državni sabor, pred predstavnicima diplomatskim i Trećeg Rajha i Mussolinijeve Italije kazao, dakle, da nije sramota što su hrvatski političari u emigraciji, jer i mi smo bili u emigraciji. Samo mi kad smo bili u emigraciji, mi smo stvarali hrvatske komitete, stvarali smo hrvatske vlade, a nismo bili ministri u nikakvoj jugoslavenskoj vladi. Dakle, on je zapravo izravno, uz nos, uz dlaku Njemcima i Italijanima, dakle, pozvao Krnjevića i družinu, dakle, da u izbjeglištu formiraju hrvatsku izbjegličku vladu, dakle, boriti se za hrvatsku državu protiv Ustaša, dakle, jer je legitimno boriti se protiv Ustaša, protiv ustaškog režima, ali nije legitimno rušiti hrvatsku državu. Međimurje, je li NDH i Pavelić odgovoran za to što su... O tome nema apsolutno nikakvog dvojba, to čak nitko ni od jugoslavenskih ozbiljnih političara, dakle, ne računajući Piskarala, koja je kakva se i danas, naravno, rote i po hrvatskim katedrama, dakle, to nitko ozbiljan neće kazati, jer je posve nepobitno, dakle, da 27. ožujka 1941. godine, u trenutku kad u Berlin dolazi vijest o državnom udaru u Beogradu, Hitler poziva tamošnjega mađarskog poslanika Demea Stojaja i nudi, dakle, Hortiju, preko poslanika, naravno njegova, nudi Hortiju da sam, dakle, da Hrvatskoj, ali pritom imamo na umu, dakle, Hitler kao Austrijanac, kad govori o Hrvatskoj, on ne misli na Dalmaciju, ne misli na Bosnu i Hercegovinu, misli na Bansku Hrvatsku, dakle, on razmišlja o kategorijama austro-ugarskim, gdje je Hrvatska jedno, Dalmacija drugo, Slavonija treće, Bosna i Hercegovina četvrto i tako dalje. Dakle, da uzme čitavu Hrvatsku, koliko god hoće, dakle, da on sam odredi, a Hrvatima neka da autonomiju. Odnosno, zapravo, kaže Selbstverwaltung, dakle, samoupravu im daje, dakle, jedan oblik samouprave. Dakle, Mađari uzimaju, Horti je dovoljno pametan da zna da mu se ne isplati to uzeti, jer će ga to, između ostaloga, dovesti u konfrontaciju s Talijanima, dakle, a ništa dobiva neprijateljsko stanovništvo, dakle, ima dovoljno problema, on i kad se razračunava i sa Slovacima i sa s Rumunjima, dakle, on zapravo ne želi uzeti ništa osim Banata i ovo. Vi ističete s jedne strane pretežito, dakle, Krepljeno izvorno predržite o hrvatskom stanovništvu u Međimurju, a s druge strane govorite tezu da je to njemu Hitler nudio upravo zbog toga što je Rumunjskoj, s druge strane, davo dijelove koje je Mađarska. Tako je, naravna stvar. Međutim, dakle, Mađari, da bi dobili jaču poziciju u budućim pregovorima, dakle, oni faktično u Travanjskom ratu uzimaju Međimurje i u prvi mah zapravo oni nisu ga spremni proglasiti sastavnim dijelom Mađarske države, nego očekuju da će to na određeni način predat na upravu Hrvatskoj, a da zauzvrat dobiju pristup Jadranu i slobodnu luku na Jadranu. Međutim, naravno, kako su Talijani uzeli, jer su Talijani, dakle, ulaze sa 200.000 vojnika na teritoriju Kraljevine Jugoslavije, dakle, a nas je šaka, dakle, dolazi par stotina Ustaša, ima nešto pripadnika seljačke i građanske zaštite. Dakle, on više nema luke, jer neće mu Italijani dati riječku luku na koju oni aspiriraju i, dakle, on zadržava to Međimurje kao ulog u budućim pregovorima. Hrvatska strana, naravno, nikad ne prihvaća, neprekidno prosvjeduje protiv te okupacije Međimurja i kasnije, kad u prosincu dođe do, u mađarskom parlamentu bude izglasovan zakon o takozvanim južnim krajevima, dakle, gdje se bez izričitog spominjanja Međimurja ti južni krajevi proglašavaju sastavnim dijelom kraljevine
Mađarska i Hrvatska, dakle, Hrvatska prosvjeduje. Pritom, mi nemamo ovdje vremena, naravno, za bezbroj tih detalja. Međutim, kad u onim raspravama o razgraničenju s Italijom, dakle, kad se na stol dolazi ideja o stvaranju, o nuđenju krune talijanskome jednome princu, dakle, kod Mađara je, to će biti onaj vojvoda od Savoje, od Spoleta, pardon. Dakle, kod Mađara se njemački promatrači registriraju razočaranje jer su oni zapravo računali da će doći do obnove zemalja krune Svetog Stjepana, dakle, da će Hrvatska u perspektivi postati kraljevina samo u savezu s Mađarima. Kasnije, dakle, Mađari negoduju kad primjećuju hrvatsko-slovačko-rumunjske kontakte, jer zapravo to doživljavaju kao obnovu svojevrsne male antante, dakle, jer su naravno Hrvati zbog gubitka Međimurja, Slovaci zbog gubitka južnih dijelova, onoga što smatraju svojim, i naravno Mađari zbog gubitka još uoči rata, dakle, zbog gubitka Transilvanije su naravno antagonizirani. I onda Mađari strahuju neprekidno, dakle, da će se ta tri njihova susjeda, da će stvoriti protumađarski savez. Naravno, dakle, mi smo neprekidno tu u situaciji, Hrvatska država, dakle, neprekidno tu u situaciji da smo između Čekića i Nakovnja, dakle, jer mi u trenutku kad ima najmanje talijanskih vojnika u hrvatskim zemljama, to je 16 divizija. Dakle, mi toliko nemamo, naravno da nemamo toliko ni oružja, jer u Hrvatskoj nema ni jedne tvornice oružja. Jer imate jedan fascinantan podatak koji se naravno, to je kao jedna anegdota. Kao jedna anegdota, dopustite. Možemo s toga preći na ove rimske ugovore na početku, faktično stanje, okolnosti, jesmo jasno, vratit ćemo se na to, nego hoću kazati, dakle, kakav je realan odnos snaga. Sile Osovine napadaju Kraljevinu Jugoslaviju, zapljenjuju vlakove, Talijani zapljenjuju brodove i tako dalje i tako dalje. Hrvatske se vlasti, dakle, to je Bogdan Krizman je objavio taj brzojav, dakle, poslanika Kašea, njemačkog poslanika, dakle, gdje u ljeto, mislim da je to srpanj ili kolovoz 41. godine, gdje hrvatska strana moli od Njemaca, dakle, na vijest da je došlo do pobune u Bosni, u Južnoj Bosni i Sjevernoj Hercegovini, dakle, zapravo je to već istočna Hercegovina. Hrvatska strana moli da joj se ustupi 50 kamiona do 1,5 tone ili do 2,5 tone. Mislim do 1,5 tone za prijevoz vojnika. Dakle, mi nemamo 50 kamiona za odvest vojnike, a ratovali bi protiv 16 talijanskih divizija poduprtih Njemcima. Dakle, postoji realan odnos snaga. Dakle, postoji nešto što možete napraviti i nešto što ne možete napraviti. I vraćamo se sad na rimske ugovore. Koji su zapravo čimbenici u koje ima Hrvatska pregovara o razgraničenju? Mnoštvo je dokaza, ponavljam, objavio ih je i Bogdan Krizman, dakle, da hrvatska strana nakon uspostave Hrvatske države želi definirati ostale granice, ali želi pitanje granice prema Italiji ostaviti otvorenim, jer je svjesno da je omjer odnos snaga takav, dakle, da će u razgraničenju, da neće dobro proći. Talijani, međutim, inzistiraju na brzome određivanju granice. Zbog čega? Zbog toga što je Mussolini iza sebe ima čitavu seriju poraza. Dakle, ima seriju poraza u Grčkoj, ima seriju poraza u Sjevernoj Africi, ima ponižavajući položaj u Francuskoj. I njemu je, dakle, radi unutarnje političkog uspjeha, prividnoga, potrebna zadovoljština na onome koje je najslabije. Najslabija je Hrvatska. Pritom, ponavljam, dakle, ima 200.000 vojnika na hrvatskom tlu u tome trenutku, plus su vojnici koji su u Albaniji, koja je već otprije u personalnoj uniji sa Italijom, i dakle, plus su vojnici u Grčkoj, i naravno, Njemci im stoje na raspolaganju. Hrvatska nema saveznika ni jednoga, dakle, jer Velika Britanija je ne priznaje i ne želi je priznati. Dakle, naravno, ni od Sjedinjenih Američkih Država niti ima priznanja, niti se može očekivati pomoć. Jedini od koga se može očekivati pomoć je eventualno Njemačka. Međutim, Njemci u svakom trenutku, stotinama puta, ne jednom, dakle, stotinama puta kažu da se ne žele miješati. Vi to izvolite riješiti sami. Dakle, neka slon i miš neka pregovaraju, pa ako miš uspije u pregovorima slona uvjeriti da mu popusti, mi ćemo se s time zadovoljiti, mi ćemo to prihvatiti. Pavelić, dakle, pokušava tada, govorimo o travnju 41. godine, pokušava dobiti barem sastanak kod Hitlera i kod Ribbentropa. Međutim, oni mu odbijaju prihvatiti taj poziv, dakle,
jer naravno dolazak njegov u Berlin bi slao krivu poruku Rimu, dakle kod Talijana bi se pojavila dvojba jesu li Njemci ipak na hrvatskoj strani. I zbog toga, dakle, nema nikakva dolaska u Berlin dok se ne razriješi pitanje s Talijanima. I dakle, malo se tu bili zeznuli, pa je bilo priznanje prije utuđenja granica, pa im je to nije išlo. Tu su sad dodatni problemi, dakle, zbog toga što je Slavko Kvaternik, dakle, kad je 11. travnja, dok je Pavelić još u Italiji, Slavko Kvaternik šalje molbu za priznanje, pa se u Berlinu pojavljuje dvojba, čekaj, ko je šef države, dakle, je li to Kvaternik ili je Pavelić koji je još u Italiji, jer Kvaternik, dakle, šalje tu molbu za priznanje i donosi one propise o vojsci, o mornarici, ovome, onome, dakle, gdje nastupa kao zakonodavac, dakle, to je nešto što stvara zabunu i to je ono što će dovesti do znamenite karlovačke epizode oko koje se mistificira, dakle, potpuno nepotrebno. Dakle, Njemci odbijaju stat na bilo koji način posredovati stat na našu stranu. U svakom trenutku, dakle, je s njemačke strane naputak nikad se ne smije Hrvatima izići u susret tako da se ugroze talijanske pretenzije, talijanski interesi. I tada, dakle, hrvatske državne vlasti koje se nalaze u situaciji da na vanjskom planu nemaju apsolutno nijednog saveznika, da Talijani imaju apsolutnu njemačku potporu i da imaju 200.000 neprijateljskih vojnika ovdje, a na unutarnjemu planu, dakle, imate situaciju da vam HSS-ovci ne žele ući u vladu, usprkos, dakle, pozivu koji se neprekidno prešućuje, dakle, ali je postojao poziv, dakle, Ivanu Pernaru da uđe u vladu. Dakle, imate situaciju da je srpska manjina, dakle, unaprijed znate za nju da će biti neprijateljski raspoložena jer imate iskustvo ne samo 23 godine Jugoslavije, nego imate iskustvo one akcije Srbi na okup koja je nakon stvaranja Banovine Hrvatske, dakle 39. do 41. godine, kad se Srbi organiziraju i žele izdvajanje takozvanih srpskih kotara iz Banovine Hrvatske s retorikom koja je potpuno ista ono iz 1990. i 1991. godine. I, dakle, u to vrijeme dok traju ti pregovori, dakle, Srbi šalju apele, one objavljeni su, neki od njih su objavljeni i u novinama, dakle, gdje se Talijani pozivaju da anektiraju Dalmaciju, odnosno da anektiraju Hercegovinu. Imate situaciju, dakle, da zna komuniste, naravno, koliko god oni bili beznačajni, ali, dakle, sasvim sigurno su nepouzdan element. Dakle, nemate apsolutno ni jednog jedinog čimbenika osim pokušaja pregovora. I kad dolazi do prvoga kruga pregovora koje hrvatska strana ne može izbjeći, dakle, to su pregovori 25. travnja u Ljubljani, tada se hrvatsko izaslanstvo nalazi suočeno s alternativnim talijanskim zahtjevom. Dakle, to je ono što o čemu svjedoči Edo Bulat kao jedan od sudionika tih pregovora i o čemu svjedoči Ciano koji je tada predvodio talijansko izaslanstvo, ministar vanjskih poslova talijanski, dakle, gdje je hrvatsko izaslanstvo dočekao zemljovid Hrvatske, presječen praktično napola, gdje Talijani kažu mi uzimam ovu južnu polovicu, a sa sjevernom vi radite što god vas je volja, ili, dakle, uzet ćemo vam manje, ali ćete se čvrsto vezati uz Italiju, dakle, na način da uđete u personalnu, carinsku i monetarnu uniju. I na koncu smo, dakle, u idućih 10-15 dana uspjeli izbjeći i oduzimanje čitavog toga teritorija, uspjeli smo izbjeći personalnu uniju, uspjeli smo izbjeći carinsku, uspjeli smo izbjeći monetarnu uniju, ali smo naravno pretrpjeli takve žrtve i takve gubitke da je to, dok naravno postalo kamenom oko vrata Hrvatskoj državi, dakle, nema nikakve dvojbe oko toga da je to bio jedan od glavnih razloga njezinoj propasti, ali, ponavljam, ja sam duboko uvjeren i da nije bilo toga, bile bi neusporedivo manje žrtve, stradanja, traume i tako dalje, ali, usprkos tome, dakle, u slučaju pobjede saveznika, Hrvatska država ne bi opstala zbog toga što je u njihovu planu bila obnova Jugoslavije, a tu obnovu Jugoslavije su legitimirali Maček i njegovi predstavnici jugoslavenskoj izbjegličkoj vladi. Jer kad se u jednom trenutku, dakle, zbog vijesti o krvoprolićima, te su vijesti bile uvećane i tako dalje, prikazivane u puno dramatičnim bojama, dakle, kad se pojavljuju vijesti o, da budem grub, o klanju između Hrvata i Srba, i dakle, kad se kod Roosevelta pojavljuje pitanje, dakle, je li možda ipak dobro razdvojite narode da se jednostavno ne kolju, dakle, u interesu evropske sigurnosti, mira i tako dalje, onda su hrvatski, takozvani hrvatski ministri jugoslavenskoj izbjegličkoj vladi i komunistička partija, naravno, ključni argumenti protiv toga. Dakle, oni su svjedočanstvo da Jugoslaviju treba održati. Dakle, to je ono što je katastrofalna uloga Mačeka i njegovih
pouzdanika Jugoslavenske izbjegličke vlade. Oni su legitimirali obnovu Jugoslavije. U razdoblju u kojem se knjiga kreće, vi čak spominjete i pokušaj kontakata sa saveznicima. To je, dakle, o tim kontaktima puno prije mene je pisao da Ljubo Boban, ali naravno hrvatska historiografija, zapravo historiografija u Hrvatskoj, jer mislim da je u glavnini neosnovano nazivati hrvatskom historiografijom, neprekidno prešućuje te podatke koje, kažem, je objavio Ljubo Boban još krajem 70. i početkom 80. godina. Dakle, pokušaj hrvatske diplomacije, spomenuo sam malo prije, dakle, pokušaje koji su išli preko Švicarske, a Boban je pisao o pokušajima koji su išli preko Španjolske. Dakle, u Španjolskoj je bilo hrvatsko poslanstvo, na čelu mu je bio grof Petar Pejačević, dakle, pokušaj već 41. godine, gdje se je Hrvati Pejačević u ime Hrvatske, dakle, pokušava ponuditi Britancima, mi ćemo prijeći na stranu zapadnih saveznika, dajte nam državu. Dakle, samo nam priznat, ništa drugo ne tražimo. I onda je instrukcija iz Londona, prekinite svaki kontakt sa hrvatskim poslanikom. Dakle, oni odbijaju svaki kontakt, jer oni žele obnovu Jugoslavije. Njima ne treba, dakle, nikakav komadić onoga što danas nazivaju Zapadnim Balkanom. Dakle, nije se radilo o našoj volji ili našoj nespremnosti da stupimo u kontakt sa zapadnim saveznicima, nego o tome da su oni odbijali svaki kontakt s naše strane. Evo, ću se referirati na čuđenje gosta iz filmske večeri Daniela Rafaelića, koji se začudio zašto je NDH objavila rat jednoj takvoj velesili kao što su Sjedinjene Američke Države. Pa, evo, I to pokazuje elementarno neznanje. Dakle, takvo pitanje postavi, to znači priznat da nemaš pojma apsolutno o ničemu. Dakle, iz istog razloga je Hrvatska objavila u prosincu 1941. godine rat s Velikoj Britaniji i Sjedinjenim Američkim Državama, iz kojeg se danas hrvatski vojnici nalaze u Afganistanu ili se nalaze u Baltičkim državama. Zbog toga što na to nas obvezuju međunarodni ugovori. Dakle, Hrvatska je nastala u kontekstu dakle, i postala članicom Trojnoga pakta. Dakle, u lipnju 1941. godine pristupila je Trojnom paktu. Trojni pakt svoje članice obvezuje, dakle, kad jedna od njih bude napadnuta, kad jedna od njih bude objavljen rat, da druge stanu u obranu. Kao što znademo, Japanci su napali Amerikance u Pearl Harboru, Sjedinjene Američke Države su navijestile rat i nije bilo nikakve mogućnosti da Hrvatska izbjegne to. Postoje, dakle, dokumenti koji su, dakle, ne samo što su objavljeni naknadno diplomatski dokumenti, nego postoje novinski članci iz tog doba, dakle, Hitlerov zahtjev poslanstvima u Zagrebu, u Budimpešti, u Bratislavi i tako dalje, dakle, pozovite, odnosno, prenesite vladama u zemljama u kojima ste akreditirani da Treći Rajh očekuje, dakle, da ispune obveze iz Trojnog pakta, dakle, da objave rat Velikoj Britaniji i Sjedinjenim Američkim Državama, i onda to sve rade. Hrvatska radi to zadnja od njih. Dakle, sve je to u par dana. Hrvatska radi zadnja od njih. Mislim, i to je zanimljivo spomenuti, iako to nije presudno, ali je zanimljivo spomenuti. Međutim, vi imate, naravno, situaciju da je jedan od poznatih hrvatskih publicista emigrantskih, Bogdan Radica, dakle, u nekoliko navrata je ponovio da je Slovačka uspjela izbjeći objavu rata Velikoj Britaniji i Sjedinjenim Američkim Državama, i onda su to takozvani znanstvenici uredno citirali, dakle, izbjegavajući, poslužili se novinama iz onoga doba. Dakle, to je najobičnija izmišljotina. Ali je bila potrebna da bi dodatno diskreditirala tadašnju hrvatsku vladu. Dakle, naravno da Hrvatska nije bila sretna zbog toga što ulazi u taj rat. Ali vi ste zanimljivu činjenicu da je po kapitalu, stranom kapitalu, SAD bio treći, ako se ne varam. Jesu, dakle, Amerikanci su imali tu ozbiljan kapital, dakle, ali postojali su s naše strane ozbiljni pokušaji, dakle, da se s Amerikancima stupi u kontakt zbog toga što je malo prije smo govorili o onim vezama preko Švicarske, dakle, u Bernu, u središtu Berna, 200 metara od Bernske katedrale je Herengasse, dakle, Gospodska ulica, kako bi se to prevelo, na broju 23 je bilo sjedište posebnog Rooseveltova izaslanika, koji će kasnije postati šef CIA, dakle, Alana Dulesa, dakle, postati će šef CIA, i dakle, postojali su hrvatski pokušaji da se stupi s njim u kontakt, međutim, ne. Oni su odbijali to, isto kao što je, dakle, prvih dana u sredinom travnja 1941. godine je, dakle, ne samo što su se pokušavalo tajno diplomatskim putem, nego i
javno, dakle, najjavnije moguće u ono doba, dakle, na valovima Radio Zagreba, odnosno državne hrvatske krugovalne postaje, kako se je tad nazivala, dakle, je Josip Mrmić uputio pozdrav Hrvatima u Sjedinjenim američkim državama i pozvao, dakle, Washington da u skladu s načelima, demokracije, Wilsonovim načelima i tako dalje, da prizna Hrvatsku državu. Naravno da od toga nije bilo apsolutno ništa zbog toga što to nije odgovaralo njihovim nacionalno-političkim ciljevima. Dakle, nije se radilo o tome da mi ne želimo američko priznanje i nije se radilo o tome da mi želimo ratovati sa Sjedinjenim američkim državama. Radilo se o tome što možete i što ne možete postići. Spomenuli ste u tom kontekstu da je malo otežan, ali ne baš previše, položaj iseljenika za vrijeme objave rata. Je, naravno, stvar, dakle, hrvatski su iseljenici, nisu doživjeli ono što su doživjeli japanski, dakle, koji su strpani u koncentracijske logore, što također, naravno, politički korektna historiografija prešućuje i izbjegava. Hrvati, dakle, nisu doživjeli tu sudbinu, ali su doživjeli šikaniranja, doživjeli su zabranu hrvatskih organizacija i obustavu hrvatskog tiska. Dakle, to je uslijedilo 1942. godine. Iako nisu radili ništa. Iako, naravno, nisu radili ništa, niti je ikad jedan hrvatski vojnik ispalio jedan jedini hitac na američkog vojnika. Što više, kasnije su objavljena svjedočenja američkih zrakoplovaca, dakle, koji su srušeni iznad hrvatskog tla i koji su bili liječeni, odnosno smješteni na imanju Barunice Nikolić, dakle, danas je to praksa, gdje su predsjednički dvori, dakle, da su bili držani kao kap vode na dlanu, dakle, i da ih se njegovalo i tetošilo, jer se uvijek računalo na to da će u jednom trenutku pomoći osiguranju hrvatske države na zapadu. Naravno, ta je nada bila naivna i pokazala se neutemeljeno, ali je ipak među tim zrakoplovcima bilo ljudi koji su bili dovoljno pošteni, dovoljno korektni, dakle, da im se prizna da su bili tretirani ne samo u skladu s međunarodnim pravom, nego da su bili tretirani krajnje prijateljski. Evo, jedan naš gost akademske večeri, Vladimir Šumanović, je imao, dakle, sa našim članom udruge Markom Rajićem razgovor upravo na temu svoje knjige Četnici u službi NDH, pa bi se htio dotaknuti tog vrlo neobičnog razdoblja u kontekstu gdje sa, ajmo reći, vanjskom političkom NDH surađuje i sa četnicima, ali također prije toga surađuju Talijani sa četnicima, partizanima, dakle, ono, jedan niz sporazuma, dakle, koji su dokumentirani. Konkretno, prvo to rade Talijani na području koje je anketirano, jel? Možemo tako reći. Ja ne bih to nazvao suradnjom, dakle, suradnje hrvatskih vlasti četnicima, nego s pokušajem, dakle, rješavanja unutarnjih problema političkim sredstvima, a ne više nasilnim mjerama koje su bile u prvome planu 1941. godine. Naime, koliki je bio pritisak Njemaca da se to učini? Bio je velik pritisak Njemaca, ali ne samo u smislu sklapanja sporazuma, nego u smislu njemačke prijetnje, jer su, dakle, postojali su njemački krugovi koji su zagovarali odcjepljenje, odnosno otkidanje dijela hrvatskog državnog teritorija, dakle, otkidanja istočne Bosne i pripajanja Srbiji. A prije toga smo imali slučaj Zemunskog trokuta, dakle, gdje su Njemci zbog vojno-političkih razloga i opskrbnih i tako dalje, dakle, su držali sve do listopada 1941. godine, su držali, dakle, područje Zemuna, 20 četvornih kilometara, su držali pod izvan dosega hrvatskih državnih vlasti. Ali da se vratimo na ove odnose hrvatsko-srpske. Dakle, sasvim sigurno je, zahvaljujući konfliktima, sukobima koji su postali još iz doba Austro-Ugarske, pa i ranije, a pogotovo u doba Kraljevine Jugoslavije, dakle, je hrvatsko-srpski animoziteti su narasli do zabrinjavajućih razmjera. Iz ustaške publicistike, dakle, se vrlo jasno vidi ono što će po uspostavi hrvatske države biti ozakonjeno, dakle, da je oštrica primarno upravljena protiv Srbijanaca, dakle, protiv ljudi koji su kolonizirani u hrvatske zemlje od 1. siječnja 1900. na ovamo. Međutim, naravno da vi niste mogli to napraviti sasvim jasan rez, dakle, šikanirati, diskriminirati i tako dalje i iseliti
samo Srbijanci, dakle samo one koji su došli prije 20, 30 ili 40 godina u Hrvatske. Takvi dogovor iseljavanja se događali kroz čitav taj. Naravno, naravno, i događaju se diljem svijeta, dakle nije to hrvatski specifikum, najpoznatije je valjda ono preseljenje između Pakistana i Indije, dakle gdje su milijuni ljudi preseljeni, dakle da bi se izbjeglo konfrontacija, da bi se izbjegli sukobi. Dakle, sasvim sigurno je postojao animozitet prema Srbima i sasvim sigurno je, dakle, u dijelu Hrvatske ustaškoga pokreta i samim time hrvatskih državnih vlasti, da je postojalo raspoloženje za brutalan obračun sa Srbima. Međutim, ja mislim da se ne može tvrditi da je to bila državna politika zbog toga što je vrlo rano, dakle, već u svibnju 1941. godine, dakle, mjesec dana nakon uspostave države, postignut je hrvatsko-njemački sporazum o iseljavanju, dakle, iselit će Hrvati će primit će Slovence iz Štajerske, dakle, jer je područje bivše Dravske Banovine, današnje Slovenije, dakle, podijeljeno između Njemačke i Italije, dakle, i naravno Njemcima odgovara, smeta im slovenska manjina, oni će preseliti slovensku manjinu u Hrvatsku, a Hrvati će za uzvrat moći iselit Srbe, je li, dakle, lakše im je primiti Slovence gdje nema takvih animoziteta povijesnih, Slovenci su katolici i tako dalje, jel? Logična je stvar, dakle, da vi ne možete ljude potaknuti da napuste vlastita ognjišta i da presele u Srbiju, onako, samo da im kažete daj ti preseli. Dakle, logično je da je sama ta odredba provocirala nasilja sama po sebi. S druge strane, dakle, već u Travanjskom ratu, to je ono što neprekidno zaboravljamo, i dakle, i to i sada kad se komemoriraju koje kakvi događaji, evo sad imali smo komemoraciju u Gudovcu, dakle, gdje je bio prvi pokolj Srba, dakle, 200-tinjak, variraju procjene, zato govorim 200-tinjak Srba je ubijeno, dakle, to je okolica Bjelovara, ali se nikad naravno ne spominje, dakle, da su prije toga na tome istom području bjelovarskom da je ubijeno nekoliko desetaka Hrvata. I dakle, da vi u trenutku kad nas jugoslavenska, zapravo srpska diplomacija i međunarodno novinstvo pod anglosaksonskim utjecajem optužuje da smo poubijali, dakle, već u kasno proljeće 1941. godine da smo poubijali 200.000 Srba već tada, dakle, u tom trenutku je broj hrvatskih žrtava puno veći nego što je broj srpskih žrtava, dakle, jer 300-tinjak Hrvata je ubijeno u Travanjskom ratu. Osim toga, zanemaruje se čitavo ono nasilje prije. Naravno stvar. Ali, dakle, nema nikakve dvojbe da je postojala protusrpska oštrica i, dakle, i da su postojali planovi, dakle, da se dio srpske manjine da se iseli. One pripovijesti, dakle, u jednu trećinu ćemo ubiti, drugu trećinu ćemo preseliti, a treća će preći na katoličanstvo, dakle, to su potpune izmišljotine, koje nekim divnim čudom opstaju, naravno, jer su oni politički prihvatljive. Imate takozvanih povjesničara, zapravo piskarala, koji tvrde, da pritom citiraju hrvatski narod, dakle, Zagrebački dnevnik, i navode čak i datum kad je to, pa kad mu onda kažete daj mi pokaži taj hrvatski narod, naravno da toga nema, jer toga nikad nije bilo. Toga nema ni u optužnici protiv Mile Budaka, kojemu se to stavlja u usta. Dakle, kad je on suđen 45. godine, ne stavlja mu se to na teret, dakle, jer tad još mašta antifašistička nije dorasla dotle da to smisli. To je smišljeno tek naknadno. Ali, dakle, ljeto 1941. godine je bez ikakve dvojbe, dakle, razdoblje ozbiljnog, brutalnog vala nasilja, dakle, i protiv srpske manjine u Hrvatskoj državi. Dakle, stradava, naravno, veliki broj ljudi koji su i potpuno nedužni, o tome nema apsolutno nikakve dvojbe. I to je nešto što izaziva unutarnje političke probleme, jer zapravo od prvih trenutaka postaje jasno da iza pobune srpske manjine, dakle, da zapravo stoje Talijani, jer Talijanima odgovara izazivanje nemira, dakle, podupiranje srpske manjine, jer je to ono što legitimira njihovu dalju penetraciju prema demarkacijskoj liniji. U jednom trenutku će oni, dakle, početkom 1942. godine poželjeti uspostaviti. Samo koje ne znaju. Demarkacijska linija, dakle, je crta razgraničenja vojno-pothvatnog između njemačkih i italijanskih snaga, dakle, koja je uglavljena u travnju 1941. godine. Dakle, početkom 1942. godine Talijani će u jednom trenutku skoro uspjeti u Slavonskom Brodu, dakle, visoko iznad demarkacijske crte, uspostaviti svoje prve baze. Dakle, oni neprekidno podupiru
podupiru pobunu, naoružavaju. Dakle, to znaju i Nijemci. Nije to, dakle, samo plod hrvatske propagande ili hrvatskih izmišljotina hrvatskih obavještajnih službi. Dakle, to je nešto što je Nijemcima potpuno jasno. Dakle, oni podupiru srpsku pobunu jer ona legitimira penetraciju prema sjeveru, dakle, prema Savi, jer kod naših političkih čimbenika neprekidno postoji strah, dakle, da zapravo talijansko-mađarska simbioza teži tome da se uspostavi talijansko-mađarska granica na Savi. I zapravo je to nešto što se dade obrazlagati. I onda, dakle, postaje jasno da se srpsko pitanje, da se neće moći riješiti na taj način i, dakle, da će Talijani to neprekidno koristiti protiv Hrvatske. I zbog toga, već krajem 1941. godine, a pogotovo u proljeće 1942. godine, hrvatske državne vlasti poduzimaju seriju akcija, seriju zamisli da bi se to spriječilo, dakle, da bi se pitanje pobunjenika riješilo političkim sredstvima. Jedan od tih je Hrvatska pravoslavna crkva, dakle, gdje se pokušava ustanoviti Hrvatska pravoslavna crkva i na taj način parirati, odnosno otvoriti vrata svima onima koji žele ispovijedati pravoslavlje, a nisu spremni ratovati protiv Hrvatske države, a s druge strane su i ovi sporazumi s pojedinim četničkim zapovjednicima, koje dodatno potiče, dakle, osim ove opće težnje da se stvari smire, da se primire, dakle, da se izbjegne puškaranje, i s druge strane da se pomogne diferencijacija unutar pobunjeničkih redova, diferencijacija na četnike i komuniste, sklapaju se ovi sporazumi, jer spomenuo sam malo prije, dakle, u jednome ne tako neutjecajnome krugu njemačkih zapovjednika, časnika i političara, diplomata, postoji snažan prosrpsko raspoloženje i, dakle, oni s jedne strane strahuju od priljeva ovih izbjeglica iz Hrvatske u Srbiju, jer to destabilizira Srbiju, dakle, to je nešto usporedivo onome što 95. godine kad ne da se Hrvatima i Bošnjacima ući u Banja Luku, jer će to destabilizirati Srbiju. A s druge strane, dakle, postoji plan da se dio istočne Bosne odcijepi i da se pripoji Srbiji. I u tom kontekstu, dakle, hrvatske vlasti sklapaju sporazume sa pojedinim četničkim zapovjednicima. Dakle, ja to ne bih nazvao suradnjom, nego bih nazvao stavljanjem tih četnika pod nadzor i stavljanjem njih u funkciju Hrvatske države. Dakle, to je nešto što je, recimo, tako usporedivo što, recimo, između Bljeska i Oluje, kad imate pokušaj ono da se dojučerašnji vođe, recimo u zapadnoj Slavoniji, vođe srpske pobune, odjednom oni postaju takozvani lojalni hrvatski državljani i postaju suradnici hrvatskih vlasti. U stvarnosti oni naravno nisu se odrekli svojih planova, ali kao što 95. godine mi nismo, ja sam duboko uvjeren, dakle, nismo zaboravili što su ovi radili između 91. i 95. bez obzira na to što smo pristali na koje kakve amnestije i slične stvari, isto tako se je dogodilo i 42. godine. Evo, prije samog kraja našeg razgovora, zanimljiv mi je bio slučaj koji vi spominjete u knjizi Govedića, pokušaja državnog, nisam se rekao da je dojam, to je pokušaj državnog udara prije onog najpoznatijeg puča Lorković-Vokić pod pokroviteljstvom Njemaca. Dakle, to je praktično isti ovaj krug ili vrlo sličan krug i u personalnom smislu, dakle, ovi koji su zagovarali favoriziranje Srba na račun Hrvata i odvajanje dijela hrvatskog teritorija u korist Srbije, zapravo su ti istodobno simpatizirali sa skupinom takozvanih hrvatskih nacionalsocijalista oko Slavka Govedića. Međutim, su Nijemci razmjerno brzo shvatili da je Govedić beznačajan, dakle, da u hrvatskom narodu ne znači apsolutno ništa i da ga se u tom smislu ne da upotrijebiti. Međutim, to zapravo ukazuje na jednu tendenciju koja je stalno postojala u njemačkim vojno-političkim krugovima, dakle, jednu tendenciju o kojoj su hrvatske državne vlasti također morale voditi računa, jer je nju i prema vlastitom priznanju zagovarao Vlatko Maček. Dakle, to je bio jedan od razloga njegova uhićenja. Dakle, uvođenje vojne uprave, dakle, smjenjivanje hrvatske državne vlade kakva je, dakle, i uvođenje njemačke uprave. Kao što znademo, dakle, Maček je sam
spomenuo, dakle, kad je u travnju 1941. godine odbio Hrvatsku državu, on je predložio da Njemci uvedu vojnu upravu. Dakle, njemu nije smetalo da Hrvatska bude okupirana i da njome upravljaju Njemci, samo on ne želi upravljati. I kasnije, dakle, kad je bio interniran, odnosno konfiniran u Kupincu, on tvrdi da su mu došli, a to je i prema interpretaciji državnih vlasti, tada, dakle, bio jedan od razloga za njegovo, od indicija, dakle, za njegovo preseljavanje u Jasenovac, gdje nije bio u logoru, nego u kući, u selu. Dakle, kad je on ponovno ponudio Njemcima, predložio Njemcima da smijene Pavelića i Ustaše i da uvedu njemačku vojnu upravu, jer je valjda kao hrvatski rodoljub i kao hrvatski političar i vođa hrvatskog naroda držao da je najkorisnije kad nama upravljaju Njemci, jer recimo kako oni upravljaju, oni su pokazivali u Srbiji. Dakle, nisu Srbi bili baš sretni način na koji su Njemci upravljali njima. Evo, vi svoju knjigu zapravo završavate Zagrebačkim sporazumom koji je donesti zaključak, da to je jedan veliki uspjeh diplomacije NDH u vanjsko-političkom smislu pred Italijom. Možemo li to uzeti kao krah imperializma Italije prije samo kraha, jel? U čemu je zapravo povijesno gledano taj Zagrebački sporazum izuzetno značajan? A Zagrebački sporazum je važan zbog toga što je njime, barem u formalnom smislu, a dobrim dijelom zapravo i faktično, okončana reokupacija, jer, dakle, područje, sklapanje Rimskih ugovora, područje južno-demarkacijske crte, dakle, talijansko utjecajno i posadno područje, dakle, je podijeljeno u tri zone. Prva zona je ona koju je Italija anektirala, dakle, postala je sastavnim dijelom Kraljevine Italije. Drugi dio je takozvani obalni ili razvojačeni pojas ili druga zona, gdje je bilo, koji je sastavni dio nezavisne države Hrvatske, ali su Hrvatima ograničeno podizanje vojnih utvrda, nastupanje ustaške vojnice i tako dalje. I treća zona je bila ova gdje je, evo, kao tobože, Hrvatska bila posve neovisna, dakle, bez talijanskog utjecaja, iako su se oni naravno pačali u to i uspješno su se pačali jer su bili dovoljno jaki. Dakle, u početkom rujna 1941. godine Talijani su reokupirali ovu drugu zonu, dakle, faktično su preuzeli i građansku vlast i sad je Zagrebačkim sporazumom, dakle, iz lipnja 1942. godine, je Hrvatima pošlo za rukom vratiti to, dakle, potisnuti Talijane. To je s jedne strane bio plod hrvatskih diplomatskih nastojanja i uspjeha, a s druge strane i sigurno važniji čimbenik je bio zapravo realan odnos snaga, odnosno talijansko nazadovanje na Sjevernoafričkoj fronti, dakle, gdje je potreba Talijana da se restrukturiraju. Međuvremenu, naravno, slabi Mussolinijev režim i, dakle, oni jednostavno su svjesni da to više ne mogu držati i povlače se, nikad ne zaboravivši svoje maštarije o proširenju prema sjeveru i nisu time ugasile se njihove ambicije. Međutim, da se vratimo, tim prije što spomenuli ste da smo pri kraju, dakle, kad dolazi do pada Italije, dakle, izlaska iz Italije, rat, iz hrvatske strane razvrgnuća, odnosno poništenja rimskih ugovora, nekoliko dana nakon toga je Hitler onom Skorcenijevom akcijom oslobodio Mussolinija. Mussolini uspostavlja onu talijansku socijalnu republiku i pokušava u Zagreb poslati poslanika, dakle, Tamburinija. Međutim, s hrvatske strane je postavljen uvjet, dakle, da Tamburini može doći, jer Italija više nije jaka kao što je bila 1941. Dakle, Mussolini nije u jesen 1943. i početkom 1944. Znači, kad se menio okolnost, mi se postavljamo. Naravno, mi se moramo postavljati čvršće. Dakle, može doći u Zagreb samo uz uvjet da donese izjavu da Italija priznaje da su rimski ugovori poništeni. Međutim, nikad Hrvatskoj, takozvanoj hrvatskoj historiografiji, nije palo na pamet zašto Mussolini tad nije izvadio sporazum gdje mi Pavelić obećava nešto. Dakle, zašto tad nije, dakle, u svim tim okapanjima silnim, kada on više nije u stanju nametnuti to da mu se primi nekakvog poslanika u nekakav Zagreb, dakle, Zagreb je u evropskim razmjerima selo tada, dakle, u političkom smislu ne znači ništa, nama naravno je glavni grad, ali on za evropske prilike stvarno ne znači vojno-politički apsolutno ništa. Dakle, on ni to ne uspjeva, ali, dakle, nikad niko od hrvatskih povjesničara nije upitao, dobro, zašto Mussolini tada, ako ima od ranije Pavelićev nekakav ugovor, zašto ga sad nije stavio na stol? I zašto do dana današnjega nikakav taj ugovor nije,
nije stavljen na stol. Dakle, nema ga jer se tu radi, dakle, jednostavno o tome da se radi o odnosu snaga i mi smo se nalazili u situaciji prihvatit ćeš državu osakaćenu, napola neovisnu i tako dalje ili nikakvu. I onda uzimaš ono što možeš uzeti, jasno. Da se postavljale teze da je tu već nešto obično, da nigdje... Dakle, nema, toga nema, dakle, danas je prošlo 70 godina, koliko je prošlo? Više od 70, sad će 80 godina, dakle, svi su arhivi otvoreni, dajte pokažite. I još jedna stvar koja je bitna kod tog zagrebačkog sporazuma je da se, između ostalo, postoje drugi izvori, ali tu se zapravo priznala suradnja Talijana sa četnicima. Jasno, naravna stvar, dakle, to je ono, ponavljam, ono što je svima bilo jasno, ali sad su oni, sad se više nije moglo, dakle, nije se moglo izbjegavati, već kod ovih akcija, ono, trio, jedan, trio, dva i tako dalje, dakle, ono što je u jugoslavenskoj historiografiji su treća ofenziva i četvrta ofenziva, dakle, s njemačke strane neprekidno postoji odlučnost, ali zapravo toga se ni Njemci neće dosljedno držati, da se ne surađuje sa nikakvim pobunjenicima, bez obzira na boju koju oni koju nose i koju zastavu, u zastavu koju nose i boju koju zastupaju. Naravno, hrvatska strana apsolutno je suglasna s time, a Talijani zapravo neprekidno laviraju između onoga želje da se pokažu tobože lojalnim saveznicima i nastojanja zapravo da iskoriste četnike da bi ih upotrijebili u svojim imperialističkim planovima kojih se oni nikada odrekli nisu. Dakle, i to je jednostavno naravno povijesni kontinuitet koji postoji, sasvim sigurno postoji i danas. I dakle, to ne treba, na to ne treba gledati s nikakvom mržnjom, s nikakvim animozitetom, to je normalna posljedica geopolitičkih odnosa. Dakle, ne trebamo mi mrziti Talijane zbog toga što oni žele, što žele Dalmaciju, što žele Istru, nego moramo biti oprezni zbog toga što žele Talijane, što žele Dalmaciju i Istru. Da, nego kad promatramo to pomoću povijesne analogije, očito da uvijek kada susjedne zemlje žele pomoć u nekoj nevolji imaju neku računicu. Naravno da imaju računicu, međutim imate onu poslovicu, ja sam je naučio kao kinesko, ne znam je li kineska, dakle, da daleke vode ne gase vatru. Dakle, vi kad želite stvarati državu ili želite rušiti postojeću državu, malo će vam pomoći ako odete u Paragvaj. Dakle, kad Eugen Kvaternik, 1870, krajem 60. godina, kad razmišlja o tome kako bi stvorio hrvatsku državu, on kontaktira s Garibaldijem. Usprkos tome, to je svjestan talijanskog imperializma. 915. Trumbić, čitava njegova politika u prvome svjetskom ratu će se svoditi na otpor protiv talijanskog imperializma i londonskog ugovora, dakle ono kojega će razmjerno brzo supilo naslutiti njegovo postojanje. Međutim, gdje Trumbić vodi tu bitku? Gdje Trumbić vodi tu borbu? Vodi je u Italiji, dakle ne vodi je u Antofagasti. Dakle, kad Radić 1919. godine nezadovoljan razvitkom jer želi konfederativni zapravo oblik južnoslavenske države, Radić se služi, govori samo o banskoj Hrvatskoj, dakle to nemojmo nikad zaboraviti, dakle jednostavno povijesne izvore treba čitati mnogo kako glase. Radić govori o banskoj Hrvatskoj i o neovisnosti banske Hrvatske, dakle on je spreman, isto ga vrlo jasno proizlazi, spreman je ne misliti u tom trenutku na Dalmaciju koja je okupirana u skladu sa odredbama Padovanskog primirja od 3. studenoga 1918. godine. Dakle, i kontaktira s Talijanima. To još nije fašistička Italija. Međutim, 23. godine kad odlazi u emigraciju, dakle, to je ono što će kasnije završiti u Sovjetskom savezu i uhićenju i tako dalje, tad je već Mussolinijeva Italija. Međutim, i tada Radić pregovara, navodno isklapa ugovor, dakle, to je još uvijek neistraženo područje od koja hrvatska historiografija bježi kao vrag od tamjana, jer što ako bi se pokazalo da je Radić pregovarao s Mussolinijem na način sličan na koji je Pavelić 20. Što ako bi se pokazalo? Kako bismo onda gledali na Pavelića? Zbog toga nemojmo time se baviti. Nećemo se time baviti, iako postoji niz dokumenata o tome. Dakle, kad Maček u drugoj polovici 30. godina kad pokušava pritisnuti Beograd, to je ono što će rezultirati sklapanjem sporazuma s Cvetkovićem, dakle uspostavom banovine Hrvatske, opet pregovara s Čanom i opet je na pragu potpisivanja ugovora s Čanom, dakle s Mussolinijem. Dakle, jer nema jednostavno koristi od toga da tad ide pregovara s Argentinom. I uvijek uslugu morate platiti na neki način. Ja?
Evo, u iščekivanju novih knjiga koje ste spomenuli na samom početku da su u procesu produkcije, pozdravljam vas i do novog susreta. Hvala vam na pozivu. Hvala vam.